Najviše traga na svjetske susrete za mir koji su se u protekla tri dana održavali u Sarajevu ostavio incident između Reisul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Mustafe Efendije Cerića i episkopa Srpske pravoslavne crkve Grigorija. Žustra rasprava na panelu posvećenom miru i toleranciji. Bilježimo i reakcije. Raspravu je potaknula tvrdnja episkopa Grigorija kako je Reis Cerić tijekom njihovog zajedničkog boravka u SAD-u u razgovoru s njujorškim rabinom Arturom Schneirom govorio da bi Bosna i Hercegovina morala biti država Bošnjaka kada već Srbi i Hrvati imaju svoje države. Siguran sam da mu je rekao uvaženi muftija, Hrvati imaju Hrvatsku, Srbi imaju Srbiju, zašto nama ne date jednu državu Bosnu i Hercegovinu? Srbija je zemlja Srba i ostali. Hrvatska je zemlja Hrvata i ostali. Ja mislim da Bošnjaci ovdje koji su razbacani naravno po cijelom Balkanu su najnezaštićeniji kad se tiče oni države koja treba da im zaštiti. Tako je rasprava o pomirenju i toleranciji donijela samo svađu. Profesor Gazi Husrevbegove medrese Mustafa Spahić smatra da je Reis Cerić izazvan kako bi se ovakav svjetski skup čiji je domaćin sam Reis doveo u pitanje i ostavio negativan trag. A samo ga je mogao upitati, ja sam mislio i bio u uvjerenju da ste se došli izviniti za 4 godine opsade Sarajeva i za 1600 pobijene pa i srpske pravoslavne djece u Sarajevu. I BH intelektualci su podijeljenih mišljenja. Po riječima mostarskog književnika Veselina Gatela, ovaj događaj bi trebao otvoriti oči građanima BH. Mislim da je dobro što se ovo desilo, jer bez toga ovakvi susreti liče na ušminkavanje mrtvaca, na veliku predstavu za međunarodnu zajednicu i za svijet. I bez ovog konflikta taj susret ne bi imao nikakvog smisla. Sudeći prema izrečenom, Bosna i Hercegovina ne može biti ujedinjena ni kada je riječ o susretima za mir. Umjesto širenja poruka mira, javnosti je poslana poruka da sloge među narodima u našoj državi neće biti ni u skoroj budućnosti.